Dobro večer i dobrodošli u Vivat Akademiju. Večerašnji gost je, da ga predstavimo, rukovoditelj studentskog servisa Studentskog centra u Osijeku, gospodin Tihomir Milinović. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i još bolje vas našao. Pozdrav vama ovdje na Osječkoj televiziji i svim gledateljima. Emisija koncipira na način da obično ugostimo predstavnike različitih fakulteta, što sveučilišta Osječko, što veleučilišta koji djeluju na ovom području, ali nekako meni se ukazala ta potreba da i vas pozovem u studio iz razloga što studenti prije svega uz svoj studij trebaju od nečega i živjeti i raditi nešto. A ko je tu ključan faktor? To je posrednik, studentski servis. Znamo kroz povijest da je studentski servis odigrao važnu ulogu i često ga spominju starije generacije, svi oni koji su, manje više svi koji su studirali na ovom našem sveučilištu, nešto su barem radili kroz svoj studij. Gospodin Milinović, otkad ste vi u studentskom servisu? Pa ja sam u studentskom servisu, znači, i radio kao student, ali i dugo godina sam u studentskom servisu, pa tako mogu reći već nekih 30 godina sam vezan, bilo s jedne ili s druge strane, da li kao student koji je bio izvršitelj posla, ali kao kasnije i kao rukovoditelj te poslovne jedinice unutar studentskog centra. Znamo da je nezaposlenost mladih danas veliki problem i da ne zaobilazi ni same studente, premda studenti po nekoj vokaciji bi trebali od roditelja dobiti neku kunu da mogu preživjeti u studiranje, ali i danas i roditelji neki ne rade. A studentski servis i posao preko studentskog servisa, koliko ja imam informacije, sve je teže pronaći. Da, sve je teže pronaći taj posao, iako u jednom općem pregledu tih poslova koji se nude tijekom godina, a ako bacimo najviše pažnju na godine od 2008. kad je počela ta velika svjetska kriza, koja se normalno odrazila na cjelokupno tržište rada, tako i na tržište studentskog rada, možemo reći da možda nije smanjen broj poslova koji se nude studentima, već je povećan broj onih koji bi željeli raditi. To je isto tako uvjetovano upravo ovo što ste govorili, da većina studenata dolazi iz obitelji gdje jedno ili čak oboje roditelja nije zaposleno i da je nekima ovo možda jedini način da dođu do te dodatne zarade, često na uštrb drugih zadovoljstava, mladih, izlazaka, putovanja ili ne znam čega drugog, da bi uopće mogli studirati ovdje u Osijeku. Najčešće su to studenti koji rade preko studentskog servisa, koji nisu iz Osijeka, dakle koji ovdje tijekom studiranja moraju plaćati to stanovanje, ali isto i taj odvojeni život, dakle moraju se skrbiti o svojoj prehrani. Stoga je velikom broju studenata koji rade našim posredovanjem ovo jako dobro, jer na taj način omogućava da dovrše fakultete i općenito i da studiraju. Imate li neke statističke pokazatelje, neke brojke za prošlu 2014. koliko je studenata radilo vašim posredovanjem? Da, imamo te podatke, pratimo svakodnevno, svake godine. Na kraju godine gledamo kakav je taj broj u odnosu na prethodne godine. Spomenuo sam već 2008. godinu koju mi i drugi studentski servisi u Hrvatskoj koriste kao neku baznu godinu koja je općenito u radu studentskih servisa, u radu studenata prema svim pokazateljima bila najbolja do tada. Možemo reći, ono što se tiče našeg studentskog servisa, da smo doživjeli jedan lagani pad i broja poslova i broja studenata koji su radili nakon toga. Međutim, već nakon dvije godine uspjeli smo se vratiti na tu 2008. godinu. Međutim, izostao je jedan trend koji je bio vrlo visok trend koji je vladao do te 2008. godine. Znači, možemo reći da smo u nekoj pozitivnoj stagnaciji, čime smo izuzetno zadovoljni, jer i u ovo vrijeme velike krize uspijemo velikom broju studenata omogućiti da rade, da dođu do te dodatne zarade koja im svakako povećava njihove standarde prilikom studiranja. Često vas čujem u nekim lokalnim medijima, pa imate i tako jednu dobru suradnju sa jednom radijskom postajom i često se uključujete sa ponudom novim poslovom. Recite mi, koje vrste poslova su sada zanimljive studentima, odnosno poslodavcima? Za što traže studenti? Da. Te, ono što je zanimljivo studentima, mogli bi podijeliti neke dvije vrste tih poslova. Prvo su oni poslovi koje oni mogu odrađivati bez obzira na svoje obveze na fakultetu.
ali često studenti ne biraju te poslove, već su oni uvjetovani vremenom kada se obavljaju. Uh-huh. Pa tako možemo reći da bez obzira koja je vrsta poslova, da su studenti najčešće zainteresirani za poslove koji se odvijaju znači krajem tjedna, početkom vikenda, u večernjim, kasno večernjim pa i noćnim satima. Uh-huh. Što je sasvim i razumljivo, jer to u vrijeme su i slobodni. Normalno da to trpi onaj drugi dan, ali oni kojima je to neophodno, to svakako znaju ukalkulirati u svakodnevne obveze, izvršiti i na zadovoljstvo svoje fakulteta, ali i poslodavaca kod kojih rade. Što se tiče samih poslova? Što se tiče samih poslova, možda spomenuti da je nekada, i kada sam ja radio i stariji studenti ili prije 20-30 godina, sinonim za rad preko studentskog servisa, dakle posredovanjem ili kako se kaže preko studentskog servisa, bio težak fizički rad tipa utovara, istovara, kopanja za mušku populaciju, odnosno za djevojke to je bilo čišćenje, spremanje i takvi fizički poslovi. Uh-huh. I u to vrijeme da je nama recimo neko ponudio ovakve poslove kakvi su sada, mislim da bi bili oduševljeni. Međutim, svako vrijeme nosi svoje i danas je najviše tih poslova, a to isto uvjetovano razvojem informatike, tehnologije, koji su iz oblasti telekomunikacija, koji su najčešći, ali isto tako ih ima puno iz oblasti marketinga, raznih promocija, podjela propagandnog materijala. Veliki broj poslova koje naš studentski servis odrađuje tim našim posredovanjem ne odvija se u samom Osijeku, nego u široj i daljoj okolini našeg Osijeka, u većim i manjim mjestima, a vrlo brzo možemo pronaći studente iz tih mjesta baš time što smo studentima dostupni u svim medijima i to je jedan od razloga zašto idemo i na tu lokalnu radiopostaju. Pokušavamo im biti što bliže, prilagoditi se mladima, novim tehnologijama. Jednom reći da pokušavamo ne prisiliti njih da se oni spuštaju na naš nivo, nego da se mi dignemo na nivo današnjeg vremena i da budemo u korak sa vremenom u kojem jesmo, odnosno da budemo pravi predstavnik, jedna firma, predstavnik one generacije o kojoj skrbimo, ne samo u oblasti studentskog rada, već i smještaja i prehrane studenata. A dokus tomu je naravno osim ove radijske emisije i društvene mreže gdje ste prisutni. Da. Znači, prije otprilike 2 godine pokrenuli smo Facebook profil Studentski servis u Osijeku, crtica Studentski centar u Osijeku. A vrlo brzo taj potez pokazao se vrlo opravdanim obzirom na broj onih koji nas prate. A ono konkretno što možemo reći iz prakse, što najbolje možemo vidjeti, ta cirkulacija informacija koja ide prema studentima, da vrlo brzo sve što je potrebno prenijeti studentima, da to sve bude u roku nekoliko minuta, posebno ukoliko imamo potrebu za vrlo brzim angažiranjem studenata kod nekih poslodavaca. Iz dana u dan time s tom mogućnosti upoznajemo i poslodavce, a posebno tim da više nismo ograničeni onom fizičkom našom dostupnošću koja je uvjetovana našim radnim vremenom, dakle studentskog centra, studentskog servisa, već da svi naši poslovni partneri ili neki novi, dakle naručitelji posla, mogu u svako doba dana, noći, vikenda zatražiti studente, normalno nećemo im noću odgovarati, ali u najbliže dostupno vrijeme. Tako da što se tiče pružanja naših usluga, možemo reći da je pokriveno 24 sata. Vidim da ste dali jednu mogućnost novu, a to je, barim po meni novu, to je mogućnost maturantima da također uz vaše posredovanje dođu do posla. Da. To je kao neka priprema za studij, zapravo. Da, to nije nova mogućnost, to postoji dugi niz godina u našem pravilniku o zapošljavanju redovitih studenata, uvjetno rečeno maturantima. To su osobe koje u tom trenutku kada mogu prvi puta početi raditi posredovanje studentskom servisa, su maturirali i u tijeku su upisa na fakultet. Mm-hmm. Dakle, nisu još ni studenti, ali nisu više ni srednjoškolski đaci. Mm-hmm. Time se dala mogućnost, to nazovimo prvo ljeto uoči moguće početka akademske godine gdje bi studirali, svim onima koji su završili srednju školu da pokušaju raditi posredovanje studentskog servisa. Uvjet je da su uspješno završili 4-godišnje srednjoškolsko obrazovanje i da su u tijeku upisa na fakultet. Dakle, te dvije stvari su uvjetovane, što nam dokazuju sa originalnim dokumentima sa srednje škole, odnosno
sa jednim dokumentom koji se skida sa portala Postani student, gdje se vidi da su oni prijavili tu državnu maturu, da su u tijeku upisa na fakultet. Ta mogućnost daje se dakle svim osobama kroz ta tri mjeseca, a nakon proteka toga oni studenti koji su upisali fakultet nastavljaju raditi našim posredovanjem, odnosno ostaju članovi studentskog servisa, a nažalost oni koji nisu, tada im prestaje ta tri mjeseca i ne mogu dalje raditi. Idemo kratko se odmoriti uz PP. Poštovani proizvođači kukuruza, ove godine ponuda OS hibrida kukuruza dodatno je obogaćena. Uz akciju 5000 zrna gratis i cjelovitog tretmana u ponudi je i atraktivno ekonomično pakiranje odabranih partija sjemena OS Magnum 75. Vaš poljoprivredni institut Osijek. I dalje gledate Vivat Akademiju, gost je Tihomir Milinović, rukovoditelj studentskog servisa, studentskog centra u Osijeku. Razgovaramo o posredovanju studentskog servisa, zapošljavanju studenata. Nismo se još dotaknuli poslodavaca, ali vrlo važna stvar je naravno napomenuti kako uz vaše posredovanje, što je strane državljanima koji su redoviti studenti u Republici Hrvatskoj, ali i državljani koji studiraju izvan Republike Hrvatske, znači da tu date jednu sliku toga što je sa onima koji dolaze izvana preko granice ovdje kod nas. Da. Svi oni studenti koji dolaze van teritorija, izvan teritorija Republike Hrvatske, a studiraju u Republici Hrvatskoj u statusu redovitog studenta, imaju pravo na rad našim posredovanjem, što je definirano i našim pravilnikom o zapošljavanju redovitih studenata, a mogu reći da se tu jednim dijelom dotiče čak i zakona o strancima, gdje normalno strancima se za rad u Hrvatskoj, ne govorimo o studentskoj populaciji, nego općenito traži radna dozvola, gdje ima, ne znam, čini mi se da je članak 43, jedno izuzeće koje kaže da radnu dozvolu ne moraju imati one osobe koje rade u Hrvatskoj, ali su došli na redovito školovanje i rade putem ovlaštenog posrednika, što smo u ovom slučaju mi. Tako da veliki broj studenata, jako ih ima iz Bosne i Hercegovine, dijelom iz Srbije, ima iz Mađarske, koji su ovdje na studiranju, imaju pravo na taj rad. Uvjet im je osim tog statusa redovitog studenta i da nam dokažu da im je prebivalište van Republike Hrvatske. Kad smo rekli da ćemo spominjati poslodavce, nije zgorega uputiti javnosti jednu poruku. Što je zapravo sa onim studentima kojima poslodavac ne isplaćuje plaću, a za njega obavljaju poslove? Ovako, opće stanje u gospodarstvu normalno da se odrazilo i na rad studenata.
a isto tako i na isplatu zarađenih plaća. Mm-hmm. Kod određenih poslodavaca, moramo to reći, osjeti se određena tromost u plaćanju računa, pa čak i neplaćanje računa. Međutim, ako vam spomenem jednu brojku koja je 0,334% nenaplaćenih studentskih zarada u 2014. godini, reću vam da je taj broj, neću reći nezanemariv, i u tom postotku krije se zarada nekih studenata. Uh-huh. Dakle, svakodnevnim praćenjem zbivanja onog što smo isfakturirali, zašto smo načinili račune, zašto očekujemo uplatu od poslodavca za rad studenta, dolazimo i do toga da redovito opominjemo neplatiše, a ukoliko ne dođe ni onda do plaćanja, koristimo sve zakonom dopuštene stvari koje na kraju dovode do prisilne naplate potraživanja za studente. No, kao što sam i rekao, to je vrlo mala brojka u odnosu na ono koliko studenata radi. Možda jedan od razloga je to što te studentske zarade u svojoj osnovi nisu toliko velike u odnosu na ukupna davanja određenog poslodavca, mm-hmm. ali ono što sigurno znamo da od poslodavaca nas postoji jedan određeni senzibilitet prema ovoj mladoj radnoj snagi i da ih često puta plate, mm-hmm. možda nekad i prije nego svoje stalno uposlene djelatnike. Koliko je nekako, kad rezoniramo plaće, koja je nekako minimalna, koja je neka maksimalna plaća koju može zaraditi student? A teško je govoriti o tim brojevima, jer studenti ne rade kao kad su u stvarnom svijetu rada, recimo 30 kroz cijeli mjesec. Nekad su to uglavnom je povremeno i privremeno zapošljavanje. Normalno, ima i studenta i poslodavaca kod kojih se radi tijekom cijelog mjeseca. Uh-huh. Možda je bolje onda definirati tu mogućnost njihove zarade kroz cijenu odrađenog sata. Dakle, koliko studenti poluče po odrađenom satu. Uh-huh. Te cijene po satu kreću se od nekih, recimo, od 15 kuna pa čak do 50 kuna, ovisno o tome kakav posao se obavlja, da li je za određeni posao potrebno kako dodatno znanje studenta, da li se on obavlja u vrijeme kada je manja dostupnost studenata, odnosno u kasno večernjim noćnim satima kada poslodavac više plaća, uh-huh. ali recimo onim što tražimo od poslodavaca da ta cijena sata, odnosno mogućnost njihove zarade, nikada ne ide manje od onoga koliko zarađuju stalno uposleni djelatnici kod tog poslovnog partnera. Što se zapravo onda može dobiti za 15 kuna po satu? Koji je to posao? Kažem u našem... Kao neka minimala, jel? To, ajde recimo minimala neka. Najčešće su to poslovi u ugostiteljstvu gdje se ide negdje između nekih 100-120 kuna za odrađenu smjenu. Mi nastavimo to podići na jedan viši nivo i u našem cjeniku koji bi trebao možda nositi još oznaku, znači cjenik studentskog servisa, trebali oznaku još okvirni cjenik studentskog servisa, najniža satnica je 18 kuna. Međutim, svjesni smo i sami tog općeg stanja da nije ni poslodavcima lako. Iz toga često puta priznajemo i one istaknute zarade u ugovorima o djelu redovitog studenta koje su možda niske, ali ukoliko ih je student potpisao i slaže se s tim, možda ima neke druge dobre okolnosti i možda mu se zbog nečeg drugog sviđa kod određenog poslodavca raditi, uglavnom zarade su u redu sa onim što studenti ulože. Čemu stremite? Imate li neke možda planove za poboljšanje vaših usluga? Pa da, svakodnevnim praćenjem gospodarstva, tržišta rada, pokušavamo pronaći te nove poslove za studente. Pokušavamo revitalizirati možda stare poslovne partnere koji dugo vremena ne posluju s nama. A ono što ćemo u vrlo brzo dogledno vrijeme raditi, radit ćemo neku vrstu automatizacije tog poslovanja. Uh-huh. I to onog dijela koji je manje bitan i manje vezan za studente koji bi i poslodavce koji bi njih trebao manje opterećivati. Dakle, sam taj tijek administrativne obrade njihovog rada koji počinje izdavanjem ugovora o djelu redovitog studenta, završava sa izdavanjem računa i uplatom na račun. Pokušat ćemo to, čak i već krenut ćemo vrlo brzo s tim, dakle sa jednom automatizacijom izdavanja tih studentskih ugovora
koja će u svakom slučaju ubrzati taj proces koji mi odrađujemo, administrativni proces, što manje opteretiti studente dolaženjem kod nas u studentski centar, podizati ugovore ili neke druge administrativne stvari, a samim time i poslodavce. Morat ćemo tu odraditi i neke pravne stvari od elektronskog potpisivanja tih dokumenata pa do sveg drugog. Međutim, ono što je cilj i što će sigurno biti da će se smanjiti troškovi tog poslovanja i da će se ubrzati rad. A ono moje osobno mišljenje je da smo mi kao ustanova koja skrbi o mladima, o studentima, da moramo biti prilagoditi se tom vremenu u kojem jesmo i da će to sigurno donijeti i ugledu i naše tvrtke, firme. Da. Kad se uspoređujete sa drugima, poput recimo Zagrebačkog sveučilišta i tamošnjeg studentskog servisa, jeste li nekako u koraku s njima ili di ste zapravo? Pa sad, da ne ispadne da se hvalim ili nešto govorim, to prije svega treba hvaliti poslodavce i studente. Ova kriza koja je pogodila cijelo gospodarstvo naše svjetsko, tako i studente, tržište studentskog rada, pogodila je sve studentske servise. Međutim, mi smo od svih tih, čini mi se da ih je 14 u Hrvatskoj, od te 2008. do sada najbolje poslovali, što će reći da smo se najbolje možda prilagodili tom vremenu u kojem jesmo, ali isto tako da imamo i studente koji su i voljni, marljivi raditi, ali imaju i potrebu za tim. Tako da možemo reći nominalno gledajući da smo u Hrvatskoj u odnosu broja studenata koji rade tijekom godine prema odnosu onih studenata koji na našem sveučilištu imaju pravo na rad, dakle redovitih studenata, najbolji, jer taj broj koji je kod nas nešto više od 6000, dakle tijekom godine radi nešto više od 6000, neki 1%, neki više poslova, neki tijekom cijele godine, je vrlo velik u odnosu na nešto više od 15000 redovitih studenata na našem sveučilištu, što će reći da skoro svaki 2,5 studenta, 2,5 studenta, 2,5 student radi. Jeste li vi kao studentski servis, a u toj ste grupaciji, podložni vanjskim vrednovanju? Znam da sveučilište je i pojedini fakulteti, ali se vas izvana isto ocjenjuje? Za sada nemamo nikakvih takvih vanjskih ocjenjivanja, iako je sam studentski centar sastavnica Osječkog sveučilišta, čini mi se od 1983. godine, do sada nismo imali takvih vrednovanja. A ovo kad kažete da zasigurno ste na vodećoj poziciji za razliku od drugih studentskih servisa prema nekom poslovanju, tu znači brojke vam govore? Brojke govore, da. Upravo je recimo ta jedna od brojki je odnos redovitih studenata, dakle onih studenata koji imaju pravo koristiti usluge koje pruža studentski centar, dakle smještaj, prehrana i rad preko studentskog servisa, usporedbom sa brojem studenata koji radi, koji je kod nas recimo 15 prema 6000, dakle od 15-16 tisuća studenata koji imaju prava, oko 6000 nam radi godišnje. U drugim centrima nije. Na tržištu, što se tiče ovog našeg područja u kojem živimo i radimo, imate li možda konkurenciju da su se mogu osnivati agencije za posredovanje? Ima agencija za posredovanje. Do sad nismo imali nekih velikih uplitanja, neću reći uplitanja, nego da smo imali problema da bi glede tih agencija mi trpili. Tako da za sada o tome ne bi još, jel, dok ne bude nešto možda alarmantnije, jer i ovaj studentski rad, dakle ono što studentski servis poluči kroz tu poslovnu proviziju, zbog čega mi to i radimo, što kaže, studenti imaju, oni koji rade imaju direktnu zaradu od toga, zarade svoju plaću, dnevnicu, satnicu. Međutim, i svi drugi osječki studenti redoviti koji koriste usluge studentskog centra, dakle oni koji koriste usluge prehrane i smještaja, imaju indirektno korist od toga, jer se ta naplaćena provizija ide u ukupnu jednu financijsku konstrukciju studentskog centra, od čega se onda financira i prehrana i smještaj studenata. Jel to statistika pokazuje da recimo u tamo ljetnim vremenima kada se otvaraju poslovi u sezoni na Jadranu, na priobalju, otocima, da onda odlazi veći broj? Da. Svakako možemo još te studentske poslove podijeliti prema sezoni.
počeši već sada recimo od travnja, ne samo prema sezoni što se tiče ljeto, zima, nego mogućnosti izvođenja nekih poslova vani, znači recimo poljoprivrednih poslova. Ali ono što je nama najvidljivije i najčešće što vidimo je to da će vrlo brzo dolaskom boljeg vremena i ugostitelji ciljem ostvarivanja veće zarade otvarati svoje vanjske dijelove terase. I to je onda često puta poziv i studentima da dolaze kod tih poslodavaca odraditi vrijeme kada im je najfrekventnije, kada imaju najviše gostiju. To bude opet najčešće ono vrijeme kada studenti imaju vremena u večernjim, poslijepodnevnim satima, vikendom. Uh-huh. I u ono vrijeme kada stalno uposleni djelatnici tih poslodavaca imaju slobodne dane. A što se tiče rada na van našeg područja, koje moramo, kako god gledali, najčešće i najviše, neću reći jedino, je na Jadranu tijekom turističke sezone. Velik broj studenata odlazi raditi. A ono što mi već u nekoliko godina pokušavamo organizirati, često puta u suradnji sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, je da već sad smo imali nekoliko susreta sa velikim tim tvrtkama sa Jadrana koji već sad dolaze pokušati dogovoriti moguću suradnju i sezonsku radnu snagu i između ostalih sa nezaposlenim, ali i sa studentima. Tako recimo imali smo već nekoliko susreta i kod nas u studentskom centru. Čini mi se da nam sutra dolaze, ne znam da smijem govoriti imena iz kojeg... Slobodno recite. Iz Lagune, iz Novigrada. To će biti kod nas u studentskom centru. Evo možda poziv studentima koji nas gledaju, neka dođu sutra, imaju na našoj stranici vrijeme kada će doći. No u ovo vrijeme, ono što se najviše, u ovo rano vrijeme što se traži, to su studenti koji imaju neka dodatna znanja ili vještine. Animatori. Dakle, naime, taj naš nova vrsta turizma, suvremeni turizam, visoki turizam, turizam kojim se daju usluge gostima dubljeg džepa, uvjetno rečeno, zahtjeva od onih koji pružaju te usluge i neke dodatne aktivnosti za te turiste, osim onih ležanja na plaži, spavanja i tako. Stoga veliki broj studenata odlazi na poslove kao animatori. Stoga i dolaze te velike tur operateri ovamo kod nas, gdje pokušavaju iz baze studenata naših pronaći one koji bi mogli odraditi određene te animatorske aktivnosti tijekom turističke sezone, što uglavnom nije problem. Nađu se ti mladi ljudi, jer oni kroz svoje neke aktivnosti, kroz neki sport tijekom školovanja, tijekom mladosti i djetinjstva, imaju tolike kvalitete da to mogu prenijeti i na turiste u određenim tim mjestima gdje se bave. Bilo bi ljepše da je razvijeniji kontinentalni turizam, pa da neko iz Baranje traži recimo studente za animatore, a da ne moraju odlaziti toliko na priobalje i otoke. Da, ali kažem, znači u ovom trenutku traže se sada studenti koji imaju ta određena znanja. Već se polako vabe, znači. Da, već su bila 3-4 ta operatera, ali to je dobro i za studenta i za poslodavce, jer oni sebi u ovom trenutku već imaju određenu viziju, broj koji bi mogao raditi, ali ima jedan još što je dosta važno što primetim kod studenata. Imali smo neki dan nevezano za te animacije gdje je bio posjet iz Istra turista iz Umaga, susret je bio u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, tu neposredno smo mi blizu smo. Veliki broj studenata se odazvao jer se radilo o poslovima koji su bazni u turizmu, dakle o konobarima, sobarima, sobaricama, konobaricama, servirima, servirkama, rad recepcije, spasioci. Dakle, i oni su pokušali na neki način već sada stvoriti sliku koliko bi im osoba moglo doći sa našeg sveučilišta, ali ovaj dodatan motiv studentima koji misle otići preko ljeta raditi, da u ova 2-3 mjeseca polože što više ispita tako da bi bili na raspolaganju što prije poslodavcu, odnosno da bi i sami polučili veću zaradu. Da već sada imaju jasnu sliku, viziju što je i kako će raditi preko tijekom ovog ljeta. Gospodine Milinović, hvala vam na gostovanju i nadam se da će studenti naći svoje zaposlenje, da si malo ipak tu lisnicu popune dok studiraju, a da ćete im vi u tome pomoći i dalje. Da. Nastojat ćemo, kao što i kažem, svim mogućim načinima pratići stanja na tržištu rada, ali evo, kao i svaki puta, mogu za kraj možda spomenuti i one Slobodno. Bez kojih nas ne bi bilo, dakle studente, ali i poslodavce.
Jer kao što sam i rekao, to tradicija rada preko studentskog servisa, posebno studentskog servisa, vrlo duga je u Osijeku. A meni često puta dođu ne djeca čiji su roditelji radili, nego čak i djedovi i bake preko studentskog servisa. Ali ni ova velika kriza nije narušila taj jedan sklad koji vlada između i poslodavca i studenta, odnosno naručitelja posla, izvršitelja posla, a isto tako i nas kao posrednika, što znači da studenti svoj posao obavljaju marljivo na vrijeme, da su točni, elokventni, a poslodavci adekvatnom zaradom i uglavnom na vrijeme isplaćuju te studente. Želim svako dobro. I vama isto, hvala. Hvala na pozornosti. Gledajte nas već za tjedan dana. Doviđenja.